Prosvjed, pretpostavljam. Ne skup, nego prosvjed. I skupi prosvjed. To vam je, dakle, to je skup kojeg smo unutar Domovinskog pokreta osmislili i kojemu je osnova zapravo Hrvatska obitelj, gdje smo i sadržaj koncipirali, dakle, kroz umjetnički program, na način da svaka obitelj sa malom djecom se osjeća sigurno, dakle, nema u smislu prosvjed buka, petarde, nekakvi neredi, apsolutno ne, dakle, jedan skup koji je više u domeni kulturno-umjetničkog programa, poruka ljubavi, kako sam naziv kaže, ustani i ostani. Htjeli smo dodati još jednu riječ, a to je vrati se, ali evo, zbog atraktivnosti samog termina smo ostali na tim riječima ustani i ostani. Vidite da se nisu vratili za ovih 10.000 što se nudilo. Premalo se nudilo, više bi o tome mogao i gospodin Jurić i gospodin Štefc. Ali... Tko sve skupa financira? Sam prosvjed. Da. Dakle, sam prosvjed je u organizaciji Domovinskog pokreta i naravno zahvaljujem i gradonačelniku Slavonskog Broda, gospodinu Mirku Duspari na domaćinstvu i raširenim rukama u smislu organizacije prosvjeda. Sve drugo je u režiji samog Domovinskog pokreta.